inicijative naših saborskih zastupnika i naravno nas kao županije pozvali smo danas ministricu poljoprivrede, gospođu Mariju Vučković. Tema je svinjska kuga. Ono što je 26.6. se pojavilo prvi puta i napravilo veliki problem svinjogojcima, to je afrička svinjska kuga. Prvi slučaj zabilježen u Vukovarsko-srijemskoj županiji, kao što sam rekao, 26.6. Danas je mjesec dana od toga. Određene mjere koje su stavljene na snagu, o njima će nešto naravno više reći ministrica, ja želim se na neki način aktivirati jasnije, definiranije i biti aktivan u onome što se zove sprečavanje širenja afričke svinjske kuge, jer govorimo o Osječko-baranjskoj županiji, koja ukupno ima 8148 domaćinstava, gospodarstava koji imaju svinje, od toga su u nultoj kategoriji 132 gospodarstva, u prvoj kategoriji 1345 gospodarstva, u drugoj kategoriji 5135 gospodarstva, u trećoj kategoriji 1406 i u četvrtoj kategoriji 38. Ono što je bitno za reći da se zna već i da je takav nalog, da je treća i četvrta kategorija izuzeta od eutanazije, izuzeta je od onoga što je već viđeno i čega se naravno svi mi bojimo. Ali kad pogledamo ove brojke i ovu statistiku koju sam sad rekao, ukupno 60-80 skoro posto proizvođača svinja kod nas na području Osječko-baranjske županije se nalazi u ovim kategorijama koje bi trebalo eutanazirati. O prekategorizaciji će nešto reći više i ministrica. Ono što mislim da moramo podhitno reagirati i Osječko-baranjsku županiju spasiti od kuge, jer nemamo još niti jedan slučaj afričke svinjske kuge kod nas u Osječko-baranjskoj županiji i mislim da na to moramo i ostati. I mi se želimo uključiti proaktivnije i aktivnije kao županija i kroz edukaciju i kroz financiranje ako treba i kroz na neki način pomoć pri spašavanju onoga što se zove svinjogojstvo na području naše županije. 90% ukupne proizvodnje svinja se odvija na istoku Hrvatske, u naših 5 slavonskih županija. Od toga je 35% iz Osječko-baranjske županije. Znači govorimo o ogromnom udjelu proizvodnje svinja i svinjske prerađevine i moramo naći način, model kako još aktivnije, još pojačati mjere, još osnažiti mjere i dodatno zaštititi naše poljoprivrednike, naše OPG-ove koji od toga žive, koji na kraju krajeva to i slavonski na nekakav način možemo reći i tradicija i nešto što ne smijemo ovdje izgubiti, jer gubljenjem sada ove tih stada svinja i svega onoga što se oko svinja će se dogoditi pojava afričke svinjske kuge, 2 godine od danas pa nadalje neće se moći oporaviti taj svinjski fond, a onda pretpostavljam da će su 2 godine veliki dio naših ljudi i odustati od bavljenja svinjogojstvom, izgubit će se i genetika, izgubit će se ono što je ključno bitno, što je godinama, pa mogu reći čak i stoljećima, rađeno, pripremano, da bi danas bili ono što jesmo. Evo, sastanak koji slijedi, nakon ove naše izjave i upravo sa ministricom i sa državnim tajnikom, govorit ćemo i razgovarat ćemo o tome kako i mi kao županija možemo jače, proaktivnije sudjelovati u tome, kako na koji način pomoći spriječiti širenje afričke svinjske kuge na području Osječko-baranjske županije. Mislim da jesmo, ali ću provjeriti. Znači, na više od 200 adresa šaljemo dnevno ovoga što se događa posebno na ovom zvanju i zahvaliti županu na svim aktivnostima koji poduzima i u pogledu podrške našim naporima u kontroli sprječavanja širenja, ali i u sveukupnim mjerama koje poduzima na dobro žitelj ove županije, osobito poljoprivrednih proizvođača i prehrambene industrije. Takvih je aktivnosti mnogo. Vezano za afričku svinjsku kugu, najprije želim reći da je riječ o bolesti bez presedana, da je riječ o bolesti koja najviše ugrožava sektor stočarstva u gospodarskom smislu i isto tako riječ je o bolesti koja nije prenosiva na ljude. Valja reći, međutim, visoko zarazna je, brzo se širi i završava se gotovo 100% smrtnošću kod svinja. Prije nego što je potvrđena u Hrvatskoj, a potvrđena je, kao što je župan rekao, 26. lipnja ove godine, imali smo 29 država
Europe u kojima je potvrđena, bilo putem širenja virusa preko divljih svinja, bilo na neki drugi način. Župan se osvrnuo na kategorizaciju i izgleda da je to tema koja doista, evo, zaokuplja i pažnju javnosti i naših svinjogojaca. Pa treba odmah reći, dakle, što se tiče biosigurnosti, poštivanja biosigurnosti kao pravila, takva pravila postoje od 2009. godine. Mi smo isto tako i u ovom našem mandatu financirali kategorizaciju, proveli smo kategorizaciju kod većih dijela proizvođača i nedavno smo je započeli ponovo. Opet, iako je to obveza proizvođača, plaćanje takve kategorizacije, opet prije nego što se pojavila svinjska kuga sa naredbom koju smo dali 10. lipnja zbog približavanja virusa našim granicama, mi smo se obvezali, iako je to obveza proizvođača, na financiranje kategorizacije. I to smo ponovili sada i u svim aktima, pri tome smo mi tu našu aktivnost proširili baš na sve kategorije. Najprije smo se bili orijentirali na 0,1, a zatim smo ju proširili i na ovu kategoriju 2. Što znači u kratko kategorije? Dakle, 3 je ona kategorija poljoprivrednih gospodarstava u sektoru svinjogojstva koja udovoljava uvjete za biosigurnost, kao i 4, ali kod 4 je riječ o tradicionalnom uzgoju, o ovim izvornim i autohtonim pasminama. Želim reći našim proizvođačima da nije cilj, naravno, sve svinje koji su sada na objektima 0,1,2 eutanazirati. Mi, afrička svinjska kuga, s afričkom svinjskom kugom se postupa kako već stoji godinama pa i desetljećima u priručnicima od strane iskusnih znanstvenika iz područja veterinarstva. Dakle, ona se kontrolira i suzbija i prorjeđivanjem, i isto tako inzistiranje na poštivanju biosigurnosti. I to moramo inzistirati. Međutim, svima onima koji u kratkom vremenu mogu podići svoju biosigurnost, ova država nudi pomoć. Takvih je isto mnogo. Gospodarstva se pregledavaju, zato smo angažirali veterinare diljem Hrvatske, imali brojne sastanke s predstavnicima Hrvatske veterinarske komore, kako bi ove naše naredbe pratili kontrolni pregled od strane veterinara i pomoć poljoprivrednicima da se kategoriziraju višu kategoriju, ako već možda imaju uvjete, jer su mnogi podigli u odnosu na zadnju kategorizaciju, ili ako ih mogu brzo steći. Također, pored programa pomoći, koji smo, kao što ste vidjeli, pustili e-savjetovanje odmah nekoliko dana nakon što je donesen zaključak na sjednici Vlade Republike Hrvatske prošle tjedne, dakle, pored tog programa pomoći, u kojoj smo, naravno, upisali i tržiš i cijene koje jesu tržišne, po kojima će se obračunavati naknada poljoprivrednih gospodarstva na kojima su izlučene svinje. Mi nama je u pripremi i drugi program pomoći. Ministarstvo poljoprivrede velikim zalaganjem uprave veterinarstva i sigurnosti hrane ispregovaralo sa Europskom komisijom i određeno izuzeće što se tiču premještanja svinja iz reprodukcijskih centara u togelišta, zatim isto tako na klasiranje i dalje u proces prerade, onaj koji je dozvoljen po nadležnoj regulativi koja regulira promet iz zona ograničenja. Slijedom ovakvih naših izuzeća, mogućnosti, javili su nam se prvi subjekti, dio se odnosi na klaonice, dio za preradu, i vjerujemo da će uskoro i ovaj segment profunkcionirati, a uz, kako sada stvari stoje, našu i dodatnu potporu. Tako da želim još jednom poručiti našim proizvođačima da činimo sve kako bismo ih zaštitili. Prvo treba suzbiti bolest, suzbiti virus, zatim treba ekonomski pomoći one kojima su svinje eutanazirane. Nakon toga, to je prvi program, ćemo razmišljati kako im pomoći i u narednom vremenu u kojem neće moći držati svinje, a na posljedku treba svu onu stoku koja je zdrava. Zato i obavljamo ove dodatne kliničke preglede, vršimo preglede od kuće do kuće, svu tu stoku koja je zdrava, evo, treba po mogućnosti ne eutanazirati, nego putem ovlaštenih klaonica i prerađivača na drugi način iskoristiti. Kod usmrćivanja, koje je vrlo teško, želim još jednom naglasiti da se poštivaju sve mjere dobrobiti životinja.
Želim zahvaliti ovim svojim suradnicima Uprave veterinarstva i nadležnom državnom tajniku, svim ovlaštenim veterinarskim organizacijama, Državnom inspektoratu i svima onima koji nam pomažu u ovim našim zadaćama, a prva je suzbiti virus. Ministrice, možete reći kolika je procjena dosadašnjih šteta svinjskog kuga? Pa gledajte, ja vam mogu reći podatak koliki je broj izlučenih svinja, a reći ću kako smo mi procijenili na koji način ga treba nadoknađivati. Ne mogu sad u ovom trenutku ništa više reći. Dakle, do jučer, do sinoć je bilo izlučeno 4975 svinja. Znamo da nam zone ograničenja obuhvaćaju cijelu Vukovarsko-srijemsku županiju i tri jedinice lokalne samouprave izvan Vukovarsko-srijemske županije. I cijene koje smo mi u programu pomoći kao prijedlog stavili u savjetovanje su sljedeće, dakle za odojak 35 kila 85 eura, za tovnu svinju 2 eura po kilu žive vage, kako se kaže, za nazimice 550 eura, a za suprasne nazimice krmače i neraste 650 eura po komadu. Naravno, pogledat ćemo sad i kakvi su komentari pristigli u savjetovanje. Savjetovanje u skraćenoj proceduri, sve mora biti brzo. Čini mi se da traje večeras do ponoći, pa kad pogledamo komentare, onda ćemo vidjeti da li je išta još potrebno promijeniti. Želimo, radimo na temelju podataka, analize, podataka o cijenama, naravno sveobuhvatne analize, međutim isto tako provodimo i široki socijalni dijalog i svi su nam komentari važni. Treba reći, isto tako ću reći da mnoge države su dale potpore ovisno o kategorizaciji udovoljavanja uvjeta biosigurnosti. No, nama je podići našu biosigurnost svakako, ali isto tako i zadržati ljude i u sektoru i u ruralnom prostoru i imati senzibiliteta prema činjenici da se radi o prostoru koji je sad uz ovu nepogodu doživio i tešku drugu nepogodu, a doživljavao i prije. I mi vodimo o tome računa i na taj način radimo programe. Hoće li biti kakve pomoći za poljoprivrednike koji su pretrpili štetu? Naravno. Nepogodu. Znači, program je prošlog tjedna, 21. srpnja, usvojen na sjednici Vlade. Naš program bio u savjetovanju nakon šteta koji su se dogodile tijekom svibnja i početkom lipnja elementarnih nepogoda i tada smo rekli da imamo program od 4 milijuna eura za sanaciju šteta u poljoprivredi koliko je moguće. Nakon što je završeno savjetovanje s javnošću, dogodile su se brojne druge štete, tako da je program usvojen sa iznosom novca od 10 milijuna eura i obuhvaća sve štete koje su se dogodile do današnjeg dana, odnosno na 2023. godinu. Vlada Republike Hrvatske će naravno, mi se nadamo da do daljnjih šteta neće dolaziti, ali Vlada Republike Hrvatske će nastaviti prema svakom proizvođaču doživjelo štetu u 22. ili 23. godini, jesen, ljeto ili proljeće, ili neovisno zbog kojeg razloga nastaviti dijeliti jednaku potporu kakvu je uspostavila posljednje dvije godine kao dodatni mehanizam. Hvala.